Danas će biti ovdje misa u 11 sati, svečana sveta misa. Ujutro će biti misa u 8.30 u Divjakama, u 9.30 u Kupjaku. Braćo i sestre, svima ovdje želim stisnuti ruku i čestitati sretno porođenje Isusovo. Prinesite te pozdrave onima kući, onima koji su bolesni, koji su prikovani uz krevet, koji možda ne mogu doći ovamo, nisu mogli doći, jer su je životne sile napustile. Oni su sad ti stari panjevi iz kojih je, koji su kod kuće, a vi ste te mladice koje se niknule, koji možete hodati, koji stvarate život i neka vam dade snage jakosti novorođeni kralj, da budete dostojni sinovi i kćeri svojih otaca, kako bi bili samo na njihov ponos. I vi stvarate i kreirate novo društvo. Kao što i ova naša mladež i djeca. Oni su vaša ponos. Oni su ponos župe. Oni su ponos svakome od nas koji znači ovdje sudjeluje. Iako je ovdje u malenom su broju. Bili su, čak troje bilo na misi u Divjakama, pa pitam, reku, šta ste došli? A kaže, ne možemo izdržati, pa smo došli ovdje na misu. Djevojčice, treći razred, ali ipak to je znači sa roditeljima su došli. To je jedan znak. I zato sve to neka novorođeni kralj blagoslovi, usliši svaku vašu želju kako bi stvarno mogli ovo noć još provesti u pjesmi i veselju. To je noć pjesme i veselja, neka se to veselje prenese na sve naše domove, sve naše obitelji, kako bi svako vidio sa strane, ako ko promatra, ovi kršćani slave svog rođenja, svog nebeskog sina. Braće i sestre, primimo sada Božji blagoslov kako bi zajedno na koncu mogli otpjevati pjesmu novorođenome kralju i o miru poći svome domu. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. I blagoslovio nas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Pođimo u miru. Bogu hvala.